Iako se najviše veže u Slavoniju, tamburica je tradicionalna, ali ne i autohtona kulturna tekovina južnih Slavena. Donijeli su je naime Turci u 14. stoljeću, a razvila se iz žičenog instrumenta poznatog već u kulturi Mezopotamije. Oblik tambura koje se koriste u današnje vrijeme razvijen je u Budimpešti na početku 20. stoljeća radom graditelja violina. Sastoji se od tri dijela, trupa, vrata i glave. Trup je izdubljen iz javora, kruškova, jablanova ili lipova drva, a izrađuje se od tankih savijenih dasaka. Prekriven je tankom daskom od mekog drva koja se zove glasnjača ili tahta. Gornji dio glasnjače od tvrdog drva da se trzalicom ne bi oštetio. Vrat tambure u pravilu je dug, a duž njegove gornje strane pričvršćena je hvateljka na kojoj su poprijeko pribijeni pragovi. Oni su od čelične žice, te označuju mjesto gdje se pritiskom prsta dobiva određen ton. Glava se nalazi na kraju vrata u piljastu ili puželiku obliku, a u nju su utaknute čivije. Tambura najčešće ima 4, 5 i 6 žica, a trzalicom se udara u žice kako bi se dobili kratki tonovi ili trže kako bi se dobili dulji tonovi.